Ovako počinje dan za sve školarce na području Tuzlanskog kantona. Držanje distanci, dezinfekcija ruku kao i mjerenje temperature postali su sastavni dio školskih aktivnosti. Svaki učenik mora imati temperaturni list koji pokazuje razrednom starješini njegovu temperaturu u prethodnih nekoliko dana. Boravak u učionci odvija se na nešto drugačiji način. Svako sjedi sam, nosi masku na propisanoj distanci. Prema riječima školskog pedagoga, djeca su veoma odgovorna i pridržavaju se svih navedenih epidemioloških mjera. Prilikom ulaska djeca staju na zato predviđena mjesta u razmaku od metar do metar i po. Predmetni nastavnici uvode svoje odjeljenje. Djeca pri ulazu dezinfikuju ruke i obuću. U hodnicima nastojimo da se ne susretnu dva razreda. Djeca svakako u krugu škole nose maske. Možemo reći da su svi ozbiljno shvatili situaciju te da se ponašaju onako kako treba. Nastavnici također nose maske i na časovima i u hodnicima i radimo onako najbolje kako moramo, a svi su se privikli na tu situaciju, čak i djeca. Mislim da puno lakše i brže usvajaju ta nova pravila i nose se sa nastalom situacijom. Nastava u školama odvija se u grupama. Časovi su skraćeni, vrši se intenzivna nastava, a sve u cilju suzbijanja širenja pandemije koronavirusa. Ovo je zaista nešto što je specifično po svakom obliku i rada i komunikacije sa djecom u bilo kom segmentu. Teško jeste, ali se može izdržati, može se naći načina da se približi djeci i zadovolji i onaj i odgojni i obrazovni dio koji je evo bit našeg zanimanja, profesije, života i posla. Kroz razgovor sa svojim učenicima gdje sam razredni starješina, također se djeca izjašnjavaju da im je ovo zgodnije, lakše, uživo komunikacija, mogu pitati, odmah rješavamo nedoumice i sve one manjkavosti koje su bile uslijed nedostatka te komunikacijske blizine. Na odmorima između časova hodnici škole su prazni. Školarci se druže unutar svog odjeljenja. Ističu kako im donesene mjere, prvenstveno maske, otežavaju razgovori disanje, ali da i dalje uživaju provoditi vrijeme u školi sa svojim prijateljima. Teško nam je. Teže dišemo pod maskama, teže se razumijemo kad pričamo, ali nam je svakako lakše i radi gradiva i radi učenja nego online nastava. Pokazujemo razumijevanje jedni prema drugima, čuvamo svoje zdravlje, to nam je najbitnije prije svega. Smatram isto tako kako čuvamo ovdje svoje zdravlje u školi, znači dezinfekcijom, maskama i ostalim mjerama. Trebamo da čuvamo svoje zdravlje i van škole, znači što manje da se krećemo, ako putujemo, da poštujemo i ostale mjere van škole. Unatoč svim mjerama, djeca sa osmijehom dolaze u školu, prvenstveno zbog obrazovanja, ali i svojih drugara. Veliku zaslugu za to imaju nastavnici, ali i svi ostali zaposlenici škole koji ulažu velike napore kako bi njihov boravak na nastavi bio siguran, ali i lijep.